Poštovani gledatelji, pratite još jedno izdanje dnevnog pregleda Kriptoversa. Sredina je radnog tjedna i tržište digitalne imovine izgleda puno bolje no u nedjelju ili ponedjeljak, kada se Bitcoin spustio na svega $86.000 i povukao za sobom ostatak kriptovaluta prema dolje. Vodeći kripto u trenu snimanja ovog videa ruke mijenja po oko 89k, nakon što je ranije danas bio preskočio cijenu od $90.000. No ovaj prilično značajan oporavak i dalje na klimavim nogama. A mi vam danas, između ostaloga, donosimo shutdown SAD-a, carine, Japan i Fed, kočnice kriptotržišta. A tu je Clarity. Hoće li, ako se taj ključni zakon ne izglasa, zamah u ovoj godini potpuno izostati? Kapital bježi prema sigurnim utočištima. Zlato i srebro nastavljaju rušiti cjenovne rekorde. Ostanite s nama u dnevnom pregledu. Samo ovdje, samo na cryptovers.hr. A sponzor današnjeg videa je Vavada. Vavada donosi top igre, brze isplate i 100% bonus na prvi depozit. Novi igrači dobivaju i besplatnih 100 spinova te 10% cashbacka. Igraj odgovorno i informiraj se prije sudjelovanja. Siguran link za registraciju nalazi se u opisu ovog videa. Strah tako i dalje vlada kriptotržištem s Fear and Greed indeksom na svega 29 bodova. I to zapravo ne treba čuditi jer globalna situacija ne izgleda bajno. BTC je počeo kliziti prema 86k u kasnim satima nedjelje na valu strahova oko shutdowna američke vlade i potencijalnih 100% carina SAD-a prema Kanadi. No ovo potonje pokazalo se kao samo još jedan u nizu ispada američkog predsjednika na njegovoj društvenoj mreži Truth Social. Što se pak shutdowna tiče, taj teret i dalje pritišće tržišta, a izgledi da će u subotu doći do još jednog gašenja državnog aparata ako se u međuvremenu demokrati i republikanci ne dogovore oko financiranja, na Polymarketu iznose 76%. Republikanci su u zastupničkom domu podnijeli prijedloge zakona o potrošnji koji uključuju približno 64,4 milijarde dolara financiranja Ministarstva domovinske i granične sigurnosti, dok su demokrati u Senatu signalizirali namjeru blokiranja mjera. Situacija podsjeća na dugotrajni fiskalni zastoj od prošle jeseni, koji se poklopio s naglim padom kriptotržišta. To zatvaranje trajalo je 43 dana, što ga čini najdužim u povijesti. Osim sasvim očitih problema koje shutdown donosi u smislu prestanka rada državnih institucija, agencija, ureda i sl., za kripto je problematičan aspekt i što bi moglo doći do dodatnog povlačenja i onako krhke likvidnosti s tržišta. Naime, Ministarstvo financija SAD-a moglo bi imati za cilj povećati saldo općeg računa trezora ili TGA kao zaštitu od potencijalnih fiskalnih neizvjesnosti. TGA, u biti tekući račun američkog ministarstva financija kod federalnih rezervi, igra ključnu ulogu u upravljanju novčanim tokom vlade i ima značajan utjecaj na financijska tržišta. Potencijalno povećanje stanja TGA od strane Ministarstva financija u pripremi za sporne pregovore o proračunu moglo bi smanjiti globalnu likvidnost, što bi utjecalo na tržišne performanse. A pritom tu uvijek prva strada digitalna imovina, tako da oprez nije na odmet. Dodatno, očekivani shutdown bi mogao usporiti, odnosno odgoditi, donošenje ključnog kriptozakona, naravno Clarity-a. Više oko napretka prema izglasavanju Clarity-a moglo bi biti poznato sutra nakon rasprave dva odbora, onog poljoprivrede i onog bankarstva, koji pripremaju svoje verzije zakona. Taj zakon o strukturi kriptotržišta vitalan je za industriju i možda i najveći legislativni događaj u povijesti digitalne imovine, i mnogi smatraju da bi tržište kriptovaluta moglo drastično izgubiti zamah ako se zakon sruši. Bitwise Matt Hougan upozorava i da bi Clarity učvrstio prokriptoregulatorno okruženje, dok bi, ako izostane, buduća administracija mogla preokrenuti današnju prokripto klimu. Na Polymarketu izgledi da će se zakon usvojiti do kraja godine, trenutno iznose 55%. A volatilnosti doprinosi i gust makrokalendar, pri čemu je ključan događaj današnja odluka američkih federalnih rezervi o visini kamatnih stopa kasnije navečer. I dok Fed voćalac CME grupe pokazuje gotovo potpuni konsenzus da će kamate ostati na sadašnjim razinama između 3,5 i 3,75%, kulminacija koju investitori čekaju jest konferencija za novinare predsjednika Feda Jeroma Powella nakon odluke. Prije svega radi eventualnih naznaka iz njegovog govora
koje bi mogle rasvijetliti smatraju li Powell i njegov tim pauzu u smanjenju kamatnih stopa privremenom ili su ih nedavni snažni podaci o američkom BDP-u i tržištu rada s jedne strane, te prognoze ponovnog porasta inflacije s druge, učinili opreznijima, odnosno osnažili stav da se ni na narednim sastancima ne ide u rezove kamata. Prvi bi scenarij mogao ubrzati oporavak Bitcoina i šire kriptotržišta, dok bi ovaj potonji značio dodatan pritisak na cijene. Tu treba podsjetiti i da Powellu mandat na čelu Feda ističe u 5. mjesecu, a iz Bijele kuće poručuju da će vrlo skoro objaviti ime svog kandidata koji će, sasvim eksplicitno kažu, znatno srezati stope. Dapače, navode to kao uvjet. Trenutno je najizgledniji kandidat Rick Rieder, jedan od najviše pozicioniranih direktora BlackRocka. A drugi sponsor današnjeg videa je Margex, kriptoburza koja se reklamira kao trading butik i najlakša ulazna točka u svijet digitalne imovine, kako za početnike, tako i za napredne korisnike. Margex nudi trgovanje popularnim kriptovalutama uz leverage do 100x, napredne alate za upravljanje rizikom, kao i copy trading. I to bez potrebe za KYC-em, dakle verifikacijom identiteta. Registrirajte se linkom u opisu ovog videa i dobit ćete bonus od 50 USDT-ova, a identičan ćete iznos dobiti ako uplatite 100 USDT-ova na svoj depozit račun. Bonusi se mogu koristiti samo za pokrivanje dijela naknada za trgovanje, što vam pojeftinjuje trading. Stoga trgujte na Margexu potpuno anonimno i uz transparentne naknade. A u kontekstu ključnih rizika po tržišta i dalje aktualan Japan. Naime, japanski jen jača u odnosu na dolar i trenutno je na tromjesečnom vrhuncu. Jači jen može potaknuti hedge fondove i druge institucionalne investitore da pokrenu povlačenje carry trade-a za jene. U carry trade-u investitori posuđuju jeftino u jenima kako bi ulagali u imovinu s višim prinosom poput Bitcoina i druge kriptoimovine. Jačanje jena obično pokreće prisilne likvidacije i smanjenje rizika, što uzrokuje pad cijene BTC-a. Jer trgovci minuse pokušavaju sanirati upravo ponajviše putem prodaje digitalne imovine. A s obzirom na očekivana buduća povećanja kamatnih stopa od strane Japanske centralne banke, za očekivati je i dodatno jačanje jena. S druge strane, indeks snage američkog dolara ili DXY pao je na najniže razine u 4 godine. U prošlim ciklusima ovakav pokret često je pomagao kriptu, međutim ovaj puta to nije slučaj. Mit o slabom dolaru koji jača BTC je razbijen, a kako navode analitičari CryptoQuanta, razlog je jednostavan. Ako slabost dolara odražava visoku inflaciju i potragu za utočištem, Bitcoin se tu može smatrati digitalnim zlatom i dobiti na snazi. Također, ako je slabost uzrokovana smanjenjem kamatnih stopa i viškom likvidnosti, jeftin kapital može se sliti u kriptovalute kao rizičnu imovinu. Međutim, ako, kao što je sada slučaj, devalvacija proizlazi iz krize povjerenja i ekstremne averzije prema riziku, kriptovalute imaju tendenciju padati uz dionice. Stoga je slab dolar mogući katalizator, nikada glavni motor. Motor ostaje sentiment rizika i narativi sektora. Dakle, da bi BTC napredovao, slabost američke valute mora proizaći iz apetita za rizikom, a ne iz straha, zaključuju iz CryptoQuanta. Trenutno nepovjerenje investitora prema vodećem kriptu vidljivo je iz rezultata njegovih ETF-ova koji su zabilježili svoj najgori tjedan od drugog mjeseca 2025. s neto odljevom višim od 1,3 milijarde dolara u tjednu koji je završio 23.1. S druge strane, Strategy je nastavio kupovati Bitcoin, dok je cijena digitalne imovine pala na najnižu razinu u 5 tjedana, ali najnovija akvizicija tvrtke označila je usporavanje u odnosu na prethodna dva shoppinga. Vodeća BTC trezorska kompanija ovo je puta stekla 2932 Bitcoina za približno 264,1 milijun dolara. Akvizicijom su se ukupni Bitcoin udjeli tvrtke povećali na 712.647 komada. Ukupno je Strategy do sada u prvom mjesecu dodao otprilike 40.100 Bitcoina. To je premašilo ukupne kupnje od kolovoza do prosinca 2025. i kompanija je na dobrom putu da do kraja godine posjeduje preko 800.000 BTC-ova. Ovo je ujedno i peta tjedna kupnja zaredom.
Unatoč porastu cijene zlata i padu cijene Bitcoina, prvi čovjek kompanije Michael Saylor potvrdio je svoju predanost vodećoj kriptovaluti, ukazujući da Strategy nema namjeru odustati od akumulacije Bitcoina usred trenutnih tržišnih uvjeta. Također je istaknuo da je BTC povijesno nadmašivao zlato tijekom svakog razdoblja držanja od 4 godine ili dulje. A to isto zlato ruši rekorde praktički iz dana u dan. Danas je skočilo iznad $5200 po unci, dok je srebro raslo nadomak $120 po unci. Rast plemenitih metala traje već mjesecima i analitičari procjenjuju da još uvijek postoji prostor za uzlet, posebno jer mali investitori tek počinju pratiti taj trend. A doći će ponovno vrijeme i za kripto i u to ne treba sumnjati. To se može vidjeti i iz istraživanja tvrtke River, koja kaže da je 60% najvećih američkih banaka zagrijano za kripto, te planira ili već na neki način i posluje s Bitcoinom. Dodatno u tom kontekstu treba spomenuti i izjavu Briana Armstronga, izvršnog direktora najveće kriptoburze u SAD-u Coinbase-a, koji kaže da je ključna stvar koju je uočio na ovogodišnjem svjetskom ekonomskom forumu u Davosu u Švicarskoj bila ta da izvršni direktori banaka postaju prijateljski nastrojeni prema kriptovalutama. Doduše, tu se prije svega radi o Bitcoinu, ali doći će i altovi na svoje. A što se vodećih altcoina tiče, onaj najveći u trenu snimanja ovog videa ruke mijenja tik ispod $3000. Ali prema nekim izvorima investitori agresivno kupuju pad. I najveća Ethereum trezorska kompanija nastavlja s gomilanjem. Bitmain je tako objavio da je u riznicu dodao novih 40.302 etera, što je njegova najveća kupnja u ovoj godini. Tvrtka sada posjeduje više od 4.200.000 etera u vrijednosti od oko $12 milijardi, što predstavlja 3,52% od ukupne količine od 120,7 milijuna coina u cirkulaciji. Također, Bitmain je u staking ubacio dodatnih $610 milijuna u Etheru, čime su ukupna stekana sredstva dostigla 6,52 milijarde dolara. Prvi čovjek kompanije, Tom Lee, u svojem je najnovijem intervjuu izjavio da bi se kriptovalute mogle vratiti rastu nakon masovnog rasta cijene zlata. Prema Liu, plemeniti metali su privukli većinu kapitala, što je uzrokovalo podbačaj digitalne imovine. Međutim, vjeruje da će se, nakon što započne ostvarivanje profita na tržištima zlata i srebra, kapital vjerojatno vratiti u digitalnu imovinu. BNB je na $897 s dnevnim rastom od 1,6%, dok je XRP u plusu 1,2% s cijenom od $1,91. Sol je skočio 1,8% na krilima svojih ETF-ova, koji su nastavili pozitivan zamah za razliku od onih Bitcoinovih i Ethereumovih i u posljednjih 5 trgovinskih dana zabilježili kontinuirane priljeve od, doduše nevelikih, $11 milijuna. A top 10 ljestvicu zatvaraju Tron of TRX sa cijenom od 29 centi i Doge, koja je na dnevnoj razini rastao 1,9% i ruke mijenja po 12 centi. I bilo bi to sve za danas. S altovima smo stigli do kraja još jednog dnevnog pregleda. Ako vam se video svidio, stisnite like, ostavite komentar, a neće biti loše ni ako kliknete subscribe. Pratite nas i na našim društvenim mrežama, a prije svega na portalu cryptoverse.hr. Lijep pozdrav!